Kaži se, Striker. Prošla su 3 mjeseca od moje tragedije s Raptusom. Odonda hodam po pustoši tražeći Vemprinu bazu. Nažalost, još nisam imao sreće pronaći je. Imam malo saveznika, a puno neprijatelja. Ne mogu vjerovati nikome osim samome sebi. Koliko za ovo? Za tebe 100 metaka. To je prokleta pljačka. Zar ne znaš koliko ovo inače košta? Mogu li vam pomoći? Što je to? To je Predatorov rameni top. Jeste li zainteresirani za kupnju? Više me zanima gdje ste ga pronašli. Ta će vas informacija koštati. Plaćanje je prihvaćeno, transakcija dovršena. U jugoistočnim kvadrantima vanjske oblasti je klanac. Popularna ruta za krijumčare. Evo ovu bi ti prodao. Ispričavam se, gospodo. Oprostite što smetam. Je li tko vidio ovog Stigbota? Da sam vidio Strikera, ne bih se ucarao po ovoj prašnjavoj pustoši. Da, svako bi si sredio život za cijenu njegove glave. Shvatit ću to kao ne. I tamo sam pokupio ovo. Nastavi potragu za Strikerom. Ti, stani. Jesi li vidio ovog Stigbota? Hej, pusti tog jadnog sakupljača smeća na miru. Znaš da ne govore naš jezik. Zadnji put kad sam provjeravao, skupljači smeća ne izmiču mecima. Pozdrav svim jedinicama, govori zapovjednik Walter. Striker je u bijegu. Sve jedinice neka osiguraju područje oko ove baze, da nitko ne može unutra ani van. Ovlašteni ste pucati čim ga vidite. Naredbe primljene. Ovlaštenje potvrđeno. Metalboti, pokret. Sve jedinice neka osiguraju područje ove baze. Striker je u bijegu. Obavještite gospodaricu Vempru. Striker je pronađen. Gotovo je, Strikeru! Nemaš gdje! Ne pucajte! Vemprateše li živog ili mrtvog? Koje će biti? Poljubi mi zupčanik. Nek ti bude! U sljedećoj epizodi Izvan mreže. Što se tamo događa? Naše su snage pod teškom paljbom.